U toku ovog trosedmičnog kursa naučit ćete kako napraviti jednu HTML web stranicu, kako dodati slike i linkove, kako uređivati tekst, kako crtati tabele, a govorit ćemo i o dizajnu, trendovima i uspješnoj praksi. U posljednjoj sedmici kursa svaki će polaznik imati priliku da u sklopu projektnog zadatka napravi vlastitu web stranicu. Vidimo se na Akademiji 387.